na školskom hodniku. Svakog petka iza vijesti u 13 sati. Odgoj i obrazovanje. Promičemo znanje na Laganini FM-u. Dragi slušatelji, u današnjoj emisiji gošća je profesorica njemačkog jezika u ekonomskoj školi Požega, gospođa Martina Budimir. Dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, ekonomska škola Požega provodi projekt hashtag to nije ljubav. Možete li nam nešto reći o tom projektu? Ovako, projekt je zapravo gotov. Provodili smo ga 2023. godine. Financiran je sredstvima Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade, a koordinira ga CESI, znači udruga koja puni naziv Centar za edukaciju, savjetovanje i istraživanje, s kojima već zapravo godinama surađujemo i uvijek smo zadovoljni projektima i mi, a pogotovo učenici. U projekt je bilo uključeno 5 škola, Ekonomska škola Požega, Komercijalna i trgovačka škola Bjelovar, Srednja škola Dragutina Stražimira Sveti Ivan Zelina, Ekonomska škola Sisak i Srednja škola Glina. A što je prethodilo cijelom tom projektu? Pa, s obzirom na to da kolegica Magdalena Vojak i ja već dugo surađujemo s udrugom CESI, zapravo i još nekoliko kolegica iz škole, ali nekako se iskristaliziralo kroz godine da su mi te koje stalno stvarno surađujemo s njima, ponuđen nam je projekt na koji se uvijek rado odazovemo. Tema je ona tema kojom se inače bavimo u školi, inače kolegica Vojak i ja već godinama provodimo radionice Nastavne veze su bez veze s ciljem prevencije rodno uvjetovanog nasilja, a ovaj projekt je zapravo vezan uz prevenciju rodno uvjetovanog i seksualnog nasilja na internetu. Tako da kad smo dobili poziv, rado smo se odazvali, dobili smo upute kako provesti projekt, pripremili smo učenike, imali smo seminar koji se održao u školi, mi smo organizirali seminar za stručne suradnike i suradnice, nastavnike i nastavnice, učitelje i učiteljice iz naše županije i kao jedan od dijelova projekta morali smo znači osmisliti neku aktivnost u kojoj se ostvaraju ishodi projekta. Mi smo se odlučili za snimanje podcasta i financijskim sredstvima koje smo dobili od Središnjeg ureda smo zapravo preko druge CESI, smo nabavili opremu i snimili smo 4 epizode podcasta na temu znači prevencije rodno uvjetovanog elektroničkog i seksualnog nasilja. Dakle, jedan široki dijapazon aktivnosti u okviru ove vrlo aktualne teme. Tako je, da. Znači uvijek projekti udruge CESI obuhvaćaju više različitih aktivnosti, tako da smo mi na neki način htjeli zapravo uključiti vršnjačke edukatore, znači educirati učenike i učenice naše škole. Bio je zadan određen broj učenika, tako da smo mi radili sa 12 učenika, odnosno 10 učenica i 2 učenika, koji su znači u parovima provodili radionice u, čini mi se, drugim i trećim razredima i znači nakon ta 2 sata radionice smo dobili povratnu informaciju i zapravo ustanovili ono što smo već ranije znali, da su ove radionice iznimno potrebne, da puno učenica i učenika uopće ne doživljava neke oblike nasilja kao nasilje i da zapravo treba i dalje na tome raditi. Kako smo imali mogućnost iskoristiti znači znanje voditeljica udruge CESI, odnosno voditeljica projekta sociologinje Nataše Bijelić i psihologinje Sanje Cesar, znači iskoristiti njihovo znanje u smislu da educiramo i ostale kolegice i kolege. Organizirali smo seminar u kojem smo preko našeg ureda u županiji pozvali sve škole u županiji da se odazovu i stvarno smo imali širok dijapazon profesija od, ne znam, stručnih suradnika, pedagoga, stručnih suradnika, psihologa, nastavnika vjeronauka, matematike, informatike, učitelja, ne znam, engleskog jezika, svi koji su se odazvali seminaru koji je trajao, održan je 1. prosinca 2023. Trajao je 4 sata. Svih 16 osoba koje su sudjelovali su bile iznimno zadovoljne i izrazile su želju da i oni dalje surađuju s udrugom CESI i rekli su da će zapravo to što su naučili provoditi u svojim školama. Rekli ste da mnogi učenici koji su u tom sudjelovali nisu bili svjesni nekih oblika nasilja. Koja su to? Pa dosta je zapravo teško prepoznat nasilje u podneblju gdje još uvijek zapravo, ja se usudim reći, vlada određena vrsta patrijarhata, rekla bih, znači gdje muškarac i dalje određuje što će se raditi, kada će se raditi, smatra da financijski više doprinosi, makar se to mijenja, i gdje zapravo ako muška osoba recimo ošamari žensku osobu, često se traži razlog u nečemu što je ta osoba, ženska osoba učinila, znači sama ga je izazvala, nije trebala, trebala je šutjeti i slično. Znači, htjeli mi to, ne živimo u takvom okruženju, nažalost.
situacija se zapravo virtualnim svijetom i time što su ovo generacije koje odrastaju od svog rođenja u tom nekom virtualnom svijetu drastično pogoršala. Zato što sve ono što se kaže, napiše, što se dogodi na internetu zapravo ostaje trajno na internetu. Koliko god se mi trudili to obrisati, to ostaje trajno. A kad nešto napišemo na društvenim mrežama, recimo, nismo svjesni težine te riječi, jer se često zapravo neko piše skriva iza lažnog profila. Često misli da ako drugi napadaju određenu osobu, da zapravo neka psihologija mase, da je to manje strašno, svi to rade. I recimo, ljudi nisu svjesni da riječi bole, da ono što napišu na bilo kakvoj osnovi, ne govorim samo o rodno uvjetovanom nasilju, da to zapravo ostavlja tragove na osobi o kojoj se piše i o kojoj se govori. I između ostaloga, znači, mladi nisu svjesni, djeca pogotovo nisu svjesni toga da oni sami trebaju isto, tu mislim da nije do mladih i do djece, nego do odraslih, da ih mi trebamo educirati, da oni sami trebaju voditi računa da se ne izlažu previše na društvenim mrežama, znači da, ne znam, ne šalju svoje fotografije, da paze, znači što će napisati, da paze o svakoj napisanoj izgovorenoj riječi, jer sve to može biti iskorišteno, nažalost, protiv njih i može biti predmet ucjene i zapravo poticaj za nasilje. Ne smije se zaboraviti da nikad, znači, ta osoba nije kriva, žrtva je uvijek žrtva. Ako je u povjerenju poslala nekome neku fotografiju ili ako je u povjerenju nekome nešto napisala, to onda zaista treba ostati u povjerenju. Čak i u hrvatskom zakonu to sad, znači, ta neka i osvetnička pornografija i vrijeđanje, znači, po toj osnovi takav oblik nasilja kazneno djelo. Možete li reći da se ti oblici nasilja na neki način relativiziraju danas? Zato je to problem. Pa da, relativiziraju se ne samo, znači, rodno uvjetovano nasilje, nego se relativizira zapravo nasilje općenito. Kažem, pogotovo ako nešto u virtualnom svijetu, nemamo doživljaja da je to stvarno, a je i tekako, pogotovo generacijama koje su odrasli, koje većinu vremena provode u virtualnom svijetu. Ja sam danas dobila izvješće o tome koliko sam provela vremena prošli tjedan na svom mobitelu i sama sam se iznenadila, jer sam osim na mobitelu radila i za laptopom, za računalom i zapravo to je meni kao osobi od 49 godina na ogroman dio vremena zapravo koji se posvećuje, ne znam, tom nekom virtualnom svijetu i životu online, a pogotovo mladima. Mladi zapravo su u stanju provesti po trećinu dana ili pola dana na društvenim mrežama i onda kad se udube u taj svijet, izgubi kontakt možda sa stvarnošću i nisu svjesni toga, jel, što se u stvarnom svijetu događa i koliko zapravo u stvarnom svijetu. Možda neke stvari nikad ne bismo uživo rekli nekome, a u stanju smo ih napisati. Kako su učenici reagirali na ovaj projekt, na te aktivnosti? Jesu li možda i otkrili nekakve oblike nasilja pa su onda to rekli? Da, bitno je reći da, znači, prvo su naši vršnjački edukatori, znači njih 12, prvo su imali radionice gdje se njih osposobilo za provođenje radionica u drugim razredima i sve što je rečeno na tim radionicama trebalo je ostati zapravo u okviru ta 4 zida i drago mi je da se učenici toga zaista drže i učenice zapravo to što su i iznijeli. Nekad je bilo zapravo ono osvještenje, aha, nisam uopće imao pojma ili imala pojma da je to nasilje ili, znači, su kad su iz te perspektive pogledali neki slučaj koji znaju ili na neku priču svog života prepoznali taj oblik nasilja. U svakom slučaju učenici tvrde da, bar ono koliko su nama rekli i u povratnu informaciju u tim nekim anonimnim upitnicima nakon radionica, treba im ovakve radionice, žele raditi na taj način, žele da ih neko sasluša i zapravo su zahvalni za priliku. A što kažu roditelji vezano za... Pa do te faze još nismo došli, znači nismo imali nijedan projekt gdje su uključeni roditelji, ali roditelji su zapravo upućeni u to o čemu se radi u projektu, potpisali su suglasnost, pa pretpostavljam da imam, ne znam, osjećaj iz mog nekog ovako svakodnevnog života da možda roditelji, ne sad dobi roditelji, ne bi dopustili svoje djeci da sudjeluju, da roditelji možda nerado govore o tim temama i o takvim vrstama nasilja, možda izbjegavaju, možda im je lakše kad to prebace na nekog drugog. Ja. Pa to opet vezano za ovo da smo takvo društvo još uvijek, što ste rekli, patrijarhalno, pa i zatvoreno za razgovor o tim problemima.
Meni je recimo zanimljivo koliko zapravo to kad netko sudjeluje jedanput na takvim radionicama, na takvom projektu može utjecati općenito i na život i na profesionalnu karijeru, jer kolegica Magdalena Vojak je znači naša bivša učenica, ja je nisam predavala, ali je znam iz priča, jer se uvijek govorilo o njoj, o svemu što je radila, bila je strašno aktivna i izvrsna učenica. Ona je kao učenica naše škole sudjelovala u projektu Čini mi se šutnja nije zlato, koji isto provodila udruga CESI, i ona je bila vršnjačka edukatorica i ona je držala radionice svojim vršnjacima kao srednjoškolka. I onda je znači objeručka prihvatila priliku kao nastavnica da se uključe u takve projekte i sada evo već godinama znači i ona i ja sudjelujemo u takvim radionicama i zapravo usmjeri vas. Ja sam recimo osobno zainteresirana za ovu temu zato što sam osim što sam završila njemačku, završila i filozofiju, ne predajem filozofiju, ali stalno se znači grčevito tražim tu neku poveznicu kroz građanski odgoj i obrazovanje i znači rado se odazivam ovakvim projektima. Dakle, moglo bi se reći da je ovaj projekt pun pogodak i vjerojatno će se nastaviti dalje. Pa ovaj projekt kao projekt, znači pod ovim nazivom i u sklopu ovog financiranja ne, ali već smo sudjelovali u jednom drugom pilot projektu isto za udrugu CESI, tako da očekujemo poziv za sljedeći projekt, jer stvarno kažem, koliko god smo dugo u ovoj temi, uvijek saznamo nešto novo. I evo recimo ovaj put smo uspjeli dobiti opremu za školu i snimali smo podcaste, to je jedno novo iskustvo i nastavit ćemo raditi na tome, recimo kroz taj oblik, pogotovo što se zaista vi kao djelatnik radio postaje, znate koliko je to zanimljivo, koliko različitih ljudi srećemo, a evo mi smo imali u prvoj epizodi podcasta upravo voditeljice projekta Sanju Cesar i Natašu Bijelić iz udruge CESI i učenice Mariju Došen i Veroniku Marjanović kao gošće, i u drugoj epizodi su nam nakon seminara 1. prosinca sudjelovala Ljiljana Đurčević, stručni suradnik pedagog u osnovnoj školi Stjepana Radića Čaglin, zatim gospođa Kristina Hip, stručni suradnik pedagog u poljoprivredno-prehrambenoj školi Požega, i slučajno je ispalo da nam je sudjelovala i Darija Đurčević, znači njena majka je Ljiljana Đurčević koja je bila gošća u podcastu i trebala je doći po majku, pa smo se sjetili, to je spontano bilo, da bi mogla i Darija sudjelovati, zato što je Darija sudjelovala u projektu Nasilne veze su bez veze, opet znači preko udruge CESI, i sudjelovala kao glavna glumica u jednom filmu koji smo tad snimili u sklopu projekta, tako da smo iskoristili i to da ona zapravo ispriča kako je njoj bilo tad raditi na tom projektu i koliko je to zapravo utjecalo na njeno mišljenje. U trećoj epizodi je sudjelovala naša psihologinja Nikolina Bodolović i u posljednjoj epizodi gospođa Nikolina Rakić Žiška, znači policijska službenica za mlade u policijskoj upravi Požeško-slavonskoj. Podcast je uvijek znači tehničarka, pod navodnicima montažerka i snimateljica je bila Matea Mital, koja se jako dobro u tome snašla, a voditeljica u prva dva podcasta je bila Laura Mandekić, a u posljednja dva Veronika Marjanović. Svi su zapravo iz 4. razreda, naši završni razredi hoteljersko-turistički tehničari. I evo, nažalost, sad će otići iz škole, morat će te poslove preuzeti neko drugi. Morat će preuzeti neko drugi i već sad razmišljamo o tome, kolegica Vojak je predložila da snimimo neki tutorial za buduće generacije, jer nama je sad profesor Damjan Pirović jako pomogao i on je stvarno bio uz nas i pokazivao kako to sve funkcionira. I evo, jako smo mu zahvalni na tome, jer mi se sami ne bismo znali, tako da ćemo sad ovo što znamo morat prenijeti nekako na nove generacije da ta oprema stvarno bude iskorištena. Kažem, može se zaista u jako, jako puno stvari. Prošle godine smo za natjecanje u Münsteru, znači nevezano za ovaj projekt, snimali kod vas u studiju, pa je Daniela bila su mentori, jer nismo imali sami svoju opremu. Tako da ipak ovako kad radite sve sami, to nekako daje na težini i zapravo zanimljivo, učenici vole takve vrste projekta i raditi tehnologije. I evo, došli smo praktički do kraja emisije. Možete li još nešto zaključno reći za kraj? Pa evo, ja bih pozvala znači sve slušateljice, slušatelje, ne samo djecu i mlade, nego i njihove roditelje koje smo već spomenuli, da poslušaju naše podcaste, da zapravo čuju koji su oblici nasilja, kako se stvari događaju, kako reagirati na njih, kako postupiti kao promatrač, jer uloga promatrača je zapravo često zanemarena, a najčešće osoba koja promatra je upravo ta koja reagira i koja će nešto pokrenuti, zakotrlja da se neki problem riješi, ali kroz te podcaste mogu zapravo čuti kako postupiti
pristupiti, bilo koje ulozi jesu, znači da se nasilje riješi, da se nasilje prevenira, da se nasilje zaustavi ako se već dogodilo. Tako da evo, poslušajte podcast, razgovarajte sa svojom djecom o tim temama. Ako ste žrtva nasilja ili promatrač, svjedok, svakako, znači se obratite nekoj odrasloj osobi od povjerenja, potražite pomoć, jer zapravo nitko nije dužan trpjeti nasilje u bilo kojem obliku. Evo, profesorice Budimir, zahvaljujem vam na gostovanju u emisiji i naravno puno uspjeha dalje u radu na ovom i sličnim projektima. Hvala vama što uvijek pratite ovakve projekte, to je zaista pohvalno. I ovime smo došli do kraja današnje emisije, koju je uredio i realizirao Goran Bunjevac, a moći ćete ju poslušati na našem YouTube kanalu. Na školskom hodniku svakog petka iza vijesti u 13 sati promičemo stanje na Laganini FM-u. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.